ali i u drugim turističkim destinacijama na području Hrvatske. U Opatiji, što se Habsburške dinastije tiče, njih je boravilo ovdje mnogo, preko 50-ak ih je boravilo i dakako i Otto von Habsburg, sada pokojni, je bio u Opatiji i bio je na otvorenju izložbe koja je bila postavljena u hotelu Miramar, a koja se odnosi upravo na pripadnike te dinastije koji su na neki način bili povezani s Opatijom, koji su ovdje dolazili, u njoj boravili i mnogo za nju učinili. Eto sada ja predajem riječ gospodinu Vanji Vinkoviću koji će vas više upoznati sa projektom, odnosno realizacijom ovog filma koji ćemo večeras pogledati. Izvolite, Vanja. Poštovana gospođo ravnateljice, dame i gospodo, dragi prijatelji. Dokumentarni film Habsburgovci i Opatija približava gledaocima povijesni kontekst stvaranja mondene Opatije u vrhunsku turističku destinaciju Habsburške monarhije sredinom 19. stoljeća i to kroz sudbine članova obitelji Habsburg i njihovih boravaka u ovome gradu. Posebnu vrijednost ovome filmu daju izjave Otta von Habsburga, počasnog građanina grada Opatije i velikog hrvatskog prijatelja, kojima taj povijesni krug sveza obitelji Habsburg i Opatije dolazi sve do naših dana. Nadam se da će ovaj film iskoristiti sadašnje generacije Opatijaca da bi Opatiju, možda i pomoću tog filma, vratile ponovo u vrhunske destinacije Srednje Europe i Mediterana. Ovom prigodom bi se zahvalio svojim suradnicima, snimatelju Marku Beziću, naratoru Ivici Vrkiću, montažerima Tomislavu Budiseliću i Igoru Paviću, kao i prevoditeljici Martini Bogdan. Naravno, zahvala ide i gradu Opatiji i hotelu Miramar, koji su djelomično sufinancirali realizaciju ovoga filma. Ovaj film će uskoro imati svoju njemačku verziju, a nadam se da će i to onda još više pridonijeti popularizaciji Opatije na turističkom tržištu Srednje Europe. Poštovana ravnateljice, vama i vašim suradnicima zahvaljujem na organizaciji ovoga događaja, a svima vama želim ugodno gledanje ovoga